i zajedno sa gospodinom doministrom vidjeli smo od Pole pa do Osijeka čitavu Hrvatsku, vratili se u Zagreb, upoznali se sa životom nacionalnih manjina i među ostalim problemama bila je jedna goruća, a to su bili školski udžbenici. Svaka od manjina govorila je da ima i nema, da nema i ima školske udžbenike. Evo i za našu manjinu došao je taj sretan trenutak, ili ako hoće da, sretan trenutak, da smo riješili taj problem kojega pokušavamo riješiti onako kako je to nužno i potrebno i dobro, da imamo celokupni broj udžbenika od 1. pa do 12. razreda. Poduhvat oko toga pokrenut je još prilikom onog prvog izaslanstva kada je Hrvatsko izaslanstvo posjetilo Rumunjsku. Tada je gospodin doministar sugerirao da bi bilo moguće da nam Hrvatska posudi, ponudi i eto počasti ovakav set udžbenika. Dogovor se dovršio gdje smo ono bili, u Poli već, na Brijunima. Na Brijunima, tamo smo se vidjeli, tamo smo nekako već definitivirali kako to treba da se odvije, pa u Zagrebu smo i rekli dopis, pa stvar će biti pokrenuta. I eto, stvar je pokrenuta, školski udžbenici su tu i druge knjige i karte, tako da će naši učenici imati ono iz matice što nam je potrebno da maternji jezik bude očuvan, izučavan i proučavan onako kako treba profesionalno. Jest da mi smo se trudili, eto imamo već 3 udžbenika, 1., 2., 3. Nada mi je da s ovakvom snagom koja je tu kao naši dragi gosti, da ćemo pokrenuti i nadalje taj poduhvat da i mi koncipiramo školske udžbenike, pa ako bude došla sljedeća zamolba da bude samo za još 3 razreda. Ne znam da li će to biti tako, bilo bi dobro, jer sada smo zatražili od 4. pa do 12. razreda. Ja bih toliko rekao, zamolio bih gospodina doministra i prije nego što bi završio, želim se u svoje ime i u vaše i u ime čitave zajednice puno se zahvaliti Hrvatskoj. Hrvatska je nama uvijek izlazila u susret i izašla nam je u susret onda kada nam je bilo dosta teško. Izašla nam je u susret sa velikom ponudom i pomoću, a to je bilo dvojako državljanstvo. To su bile tu i tamo pomoći koje nam je dala materijalne, a ono što je najvažnije, primila je naše ljude da rade i pošteno stiču opstanak. I danas se možemo pohvaliti da naš je opstanak dosta dobar. Za stupanj negdje viši od drugih koji nisu imali tu ovlasticu da imaju zeleno svjetlo za zapadnu Europu. Sada nam je lako. U Europi, da se i mi hvalimo da možemo ići u Schengen prostor, ali nije to tako bilo od uvijek. Zahvaljujem se posebno i gospodinu doministru koji nam je na tako jednostavan i prirodan način pružio ruku, bez mnogo formalnosti. Riječ je bila jednostavna, pišite nam ljudi pa sve će to biti u redu. Znam da nije ništa lako. Nije lako, to je veliki poklon i velika donacija koja je negdje vredi oko 54.000 eura. Ja bi tu se zaustavio sa tom zahvalnošću i zamolio bi vas ako imate dobrovoljno nešto što je isto tako ključno. Hrvatska je kao država sada itekako ojačala, s obzirom da je nestalna članica Vijeća sigurnosti, dakle članica je praktično vlade Ujedinjenih naroda i može i tu, a uskoro, vrlo kratko, u sljedeće 2 godine će ući i u Europsku uniju i NATO pakt, a imamo izuzetno dobre međusobne odnose sa Rumunjskom, dakle i premijer ima osobno odnose odlične i predsjednik Mesić i tako dalje, tako da je šteta bi bila da ne iskoristimo ovakvo ozračje na jednoj političkoj sceni koja je, da onda i u školstvu ne napravimo veće iskorake. I ja ću vam reći iz praktičnog iskustva, a to ponajprije govorim ravnateljima škola kao bivši ravnatelj dugogodišnji Zagrebačke 3. gimnazije,
tražite više od države, dakle od osnivača, vama je država osnivač, da ulaže u škole, da obnavlja, da popravlja zgrade, da opremu bolju daje. Ja znam da je zakon takav da u opremanje škola i izgradnju ne mogu matične zemlje ulagati, jer sam vidio i u Temišvaru njemačku gimnaziju koja izgleda u jednom katastrofalnom stanju. Nijedna u Hrvatskoj nije u tako lošem, posebice u opremi. I onda sam čuo od ravnatelja srpske gimnazije u Temišvaru, onda kad smo bili u posjeti, da valjda je li postoji ili zakon ili nešto da matične zemlje, konkretno Njemačka, ne može opremati gimnaziju, njemačku gimnaziju u Temišvaru, jer da je to obveza države i da to država jednako skrbi o svim školama u Rumunjskoj, bez obzira radilo se o školama gdje su potrebe nacionalnih manjina ili za rumunjsku djecu, da bude dakle za sve otprilike podjednako je. Ali vjerujte, ukoliko vi ravnatelji ne budete tražili, neće vam niko dati ako ne tražite. Treba pisati dopise i tražiti. Evo, profesor Radan, ono što sam ja vidio i ovdje i prošli puta i sada, vidim da je dobrim dijelom tražeći i dobio puno toga, da nije tražio ne bi ni dobio. Treba ići biti malo agresivniji prema političarima i lokalnim, ali i prema državi preko, isto tako i od njega tražite da on više u parlamentu traži preko Ministarstva obrazovanja za potrebe vaših škola. To je njegova zadaća, zato ste ga izabrali. To je njegov glavni posao. Školstvo i zdravstvo, dvije temeljne pretpostavke su da djeca budu i zdrava i dobro naučena i usmjerena, a da bi to sve moglo biti, trebamo kvalitetnije i bolje škole, kvalitetnije i bolje zdravstvene ustanove i zadovoljnije učitelje i nastavnike. Znači vi ravnatelji ponajprije tražite i preko njega, ali izravno da vam država što više daje, jer tako i mi radimo. Ja sam, vjerujte, uspješni ravnatelji škola može biti samo tako.